Hvala Antonela i hvala mnogim dragim ljudima ovdje iz prvoga reda koji su omogućili i uvelike pridonijeli ovome da ova dvorana danas onakva kakva sam ja prije par dana sanjao da će biti, da je prepuna, da svi sjedite, ali da vas nažalost imaju oni koji sjedite sa strane. Poštovani gospodine predsjedniče, ovo malo skače. Ako graknem tu i tamo, nemojte mi zamjeriti. Poštovani gospodine predsjedniče, drage stranačke kolegice i kolege, uvaženi uzvanici, dragi koalicijski partneri, dame i gospodo, nakon dvije pandemijske godine i izolacije uzrokovane ovim nesretnim koronavirusom, evo nas ponovo ovdje u Zagrebu, pred Božić, onako kako smo naučili i onako kako je uvijek bilo, zajedno i blizu, bez distance. Zadnja obljetnica je bila prije 3 godine. Evo, upravo sam sad s predsjednikom, prisjećali smo se gdje je bilo, to je bilo u hotelu Westin 2019. godine. Ja ovu časnu dužnost obavljam već 2 godine, a ovo je prvi put da organiziram obljetnicu osnutka Zagrebačkog HDZ-a. I to 33. obljetnicu osnutka Zagrebačkog HDZ-a. Mi smo puno puta čuli tko od drugih stranaka išto ovako kao mi organiziramo, tko od drugih stranaka išta drugo slavi, HDZ je ovdje najjači i na to, na te naše obljetnice, na naše godine, na naš staž, na naše vitezove moramo biti ponosni. Dana 23. prosinca 1989. godine grupa hrabrih entuzijasta, rekao je Mario već na početku, u sve samo neblagonaklonim društveno-političkim okolnostima, 23. dakle 12. 1989. Davore na Zagrebačkom ekonomskom fakultetu, mislim, evo nisam ovaj put zaboravio, nije bilo na medicini, pa moram spomenuti na ekonomiji. Osnovali su, odnosno održali osnivačku skupštinu Zagrebačkog HDZ-a i osnovali najveću i najjaču podružnicu Hrvatske demokratske zajednice. Danas smo ovdje, naravno, 2 dana prije, danas je prvi dan zime, zato što smo, naravno, htjeli vam omogućiti da blagdanski vikend provedete tamo gdje vam je mjesto i da vam je najljepša, a to je sa svojim najmilijima. Bez obzira što je ovo prvenstveno svečani trenutak, ja bi zbog naše ove uistinu impozantne brojnosti, dali smo izjavu za medije, želio bih poslati nekoliko ključnih poruka. Dame i gospodo, pred nama je vrlo izazovno vrijeme i pred nama je jako, jako puno posla. Kako bi spremni dočekali sljedeće izbore za grad Zagreb, ma kada god oni bili, jer kako stvari funkcioniraju i kako se odvijamo, ne možemo biti baš sigurni da će one biti u redovnom roku 2025. godine. Stoga nam je 2023. ova koja nam dolazi, godina koja nam je izrazito bitna. Zagreb treba ljude koji imaju strast i viziju. Zašto? Zato što Zagreb to jednostavno zaslužuje. Jer politika bez strasti i bez vizije nema dugoročnu perspektivu. Kada bih rekao da sam posve zadovoljan sa svim onim što smo do sada napravili u ovome našem mandatu, ne bi bio potpuno iskren. Ne bi bio potpuno iskren zato što smo, dame i gospodo, tek na pola puta. U prvoj fazi našeg djelovanja fokus je bio onakav kakav smo i najavili onaj dan kada su završili lokalni izbor. Naš fokus je bio na demaskiranju platforme Možemo kao čiste ideološke platforme, mi smo ih čak nazvali i sektom, koja ne nudi nikakav, ama baš nikakav politički sadržaj, nego isključivo podjele, aktivizam i nekakve čudnovate ideologije koje se bave farbanjem klupica. Od prvog dana novog saziva Gradske skupštine upravo mi smo otvarali sve teme od interesa i Zagrepčanki i Zagrepčana, nudili smo rješenja,
ukazivali na brojne propuste trenutne gradske vlasti i gotovo da nema niti jedne jedine teme, ja vas pozivam da to uistinu svi zajedno provjerimo, koja je bila od interesa i građana i medija, a da ih nije upravo otvorio tko? Zagrebački HDZ. Međutim, to više nije dosta. To više nije dovoljno. Zašto? Zato što naši građani, naši birači, žele sadržaj. A ne prokazivanje pogrešaka, oni za koje je već dokazano kako ne mogu ništa, Bog zna što napraviti. Zašto? Zato što jednostavno nikad u životu nisu do sad ništa, Bog zna što, niti radili. Građani nas gledaju, ocjenjuju i procjenjuju i to ne smijemo zaboraviti. Stalno smo pod lupom javnosti. Zagrebački HDZ ima odgovornost da svojim znanjem, a znanja hvala Bogu imamo, da svojom stručnošću, a struke hvala Bogu imamo, i odlukama koje donosimo da građanima grada Zagreba nove mogućnosti i ponudi neke nove, moderne politike. I odlučno odgovori svim izazovima koji su pred sve nas ovdje stavljeni. U ovo nesigurno vrijeme brojnih kriza građani žele tri stvari. Građani žele pod jedan sigurnost, građani žele pod dva stabilnost i građani žele pod tri kreaciju. To su tri ključne riječi na kojima zagrebački HDZ i stvara svoju politiku. Ponovit ću, sigurnost, stabilnost i kreacija. To je razlika koju čini naša vlada, tu je predsjednik s nama, i predsjednik i Hrvatske demokratske zajednice, ono što ja volim uvijek sa ponosom naglasiti, član zagrebačkog HDZ-a, u odnosu na nacionalnu oporbu koja nudi, što nudi naša fenomenalna oporba? Nudi podjele, nudi svađe, prepucavanja i hvatanja nekakvih jeftinih političkih bodova, čemu svakodnevno svjedočimo i u Hrvatskom saboru, čemu svakodnevno svjedočimo i u Gradskoj skupštini grada Zagreba, kad gledamo ove druge oporbene klubove, a također i u javnom prostoru. Kao što naša vlada na nacionalnom nivou radi jednu ogromnu razliku, tako i zagrebački HDZ na zagrebačkom nivou mora napraviti ogromnu razliku. Kako prema vladajućima, tako i prema drugim oporbenim klubovima i drugim oporbenim strankama u gradu Zagrebu. I zato moramo i možemo bolje. Mi smo najjača politička opcija u gradu Zagrebu. I više nikada ne smijemo dopustiti da takvi amateri kao što je platforma Sekta Možemo preuzmu vođenje grada Zagreba koji čini 1/3 hrvatske ekonomije, 1/3 hrvatskog stanovništva, ali je i grad kojega svi ovdje tako strašno, strašno volimo. I zato najavljujem ulazak u drugu fazu, nešto što smo mi već i komunicirali s medijima, a i na našem gradskom odboru, a to je nuđenje proaktivnih politika Zagrepčankama i Zagrepčanima. Dame i gospodo, do sada smo se mi bavili Tomaševićem, a od danas mi u zagrebačkom HDZ-u želimo da se Tomašević počne baviti nama. To nas postavlja u položaj ne samo alternative, ne samo dobre alternative, nego jedine racionalne i razborite opcije za grad Zagreb. Najavljen sljedeći prioritet. Nastavak stvaranja cjelovitog modela upravljanja otpadom. Zeleno-lijeva koalicija je dobila izbore na otpadu. Core business zeleno-lijeve koalicije je otpad, oni o tome izgleda uistinu ništa ne znaju. Mi ozbiljno smo pristupili tom problemu, to nije mali posao, stvaramo ga sa stručnjacima iz naše stranke i kada dođe vrijeme predstavit ćemo ga javnosti i ponuditi ga nove gradske upravi for free. Evo, ako ne znate sami, mi vam ga dajemo besplatno. Veći rad na terenu pod broj 2, koji smo simbolično već započeli održavanjem sjednica proširenog gradskog odbora ne više u Gundulićevoj, nego na terenu. Idemo po našim područnim odborima, odnosno odborima gradskih četvrti, tamo okupljamo svo naše članstvo i raspravljamo o problemima koji su ovdje najbitniji. Bili smo na Trešnjevci, idemo u Sesvete. To je sljedeći gradski odbor, krajem mjeseca siječnja, prije prve sjednice u Sesvetama.
te pod broj 3 najavljujem još učinkovitiji, još sinhroniziraniji rad onog našeg najvećeg bisera, našeg najvećeg gradskog srebra, a to je rad naših stručnih odbora. Imali smo štih probu sa odborom za financije, gdje su mi dečki iz odbora za financije, napravili su nam majestralan posao što se tiče rebalansa proračuna, izvršenja proračuna i novoga proračuna zajedno sa amandmanima u 2023. godini. Financijski smo demaskirali platformu Možemo. Grad Zagreb zaslužuje ono što Republika Hrvatska doživljava, kao što sam rekao, već 6,5 godina, zato što imaju koga? Imaju vladu Republike Hrvatske, imaju Andreja Plenkovića. A što građani hoće? Građani hoće sigurnost, Zagrepčani hoće stabilnost, povjerenje, politike uključivanja, politike sadržaja i politike kreacije. Zagreb zaslužuje i novoga gradonačelnika i novu gradsku vlast. I zato želimo više i zato moramo bolje. Ovo je dobro, a mora biti još bolje. Nije zagrebački HDZ samo predsjednik, odnosno u ovom trenutku ja, samo predsjedništvo, samo gradski odbor, samo predsjednici područnih ili temeljnih organizacija. Zagrebački HDZ je svaki njegov član, Zagrebački HDZ je svaki njegov simpatizer, Zagrebački HDZ smo svi mi ovdje zajedno. I želimo vas sve uključiti u stvaranje nove perspektive za moderan grad Zagreb budućnosti. Dame i gospodo, Zagrebački HDZ smo svi mi ovdje zajedno. Svako od nas koji će ljudima oko sebe govoriti o našim politikama, o našim projektima, o našim idejama, o našim vizijama. To je jedini ispravni put. Ukoliko želimo zadnju krunu, odnosno zadnji dragulj u našoj kruni, a to je pobjeda na zagrebačkim izborima. Nama trebaju glasovi naravno naših članova, ali nama trebaju glasovi Zagrepčanki i Zagrepčana. A ja sam uvjeren, kažem s ove govornice, ja sam uvjeren da ćemo mi na sljedećim izborima u gradu Zagrebu pobijediti. A zato moramo, ponavljam, dati svoj maksimum. I za kraj, drage kolegice i kolege, dragi prijatelji, naš Zagreb nas čeka, naš Zagreb nas treba, jer ovaj naš voljeni grad, grad u kojem sam rođen, je zaslužio bolje nego što trenutno može. Dame i gospodo, u vremenu smo do šašća, vremenu iščekivanja vjere i nade, koja nam je svima tako potrebna u ovim izazovnim vremenima. Želim vam svima od srca i s ove govornice čestit Božić i sretnu 2022. godinu. 23. bili smo prije u 19. stoljeću, sad smo nastavili. Ali drago mi je da me slušate. I sretni i zdravi bili, a u srcu sreću i zdravlje trebat će nam i malo još umijeća i ono što smo rekli još više nego što smo do sada pokazali. Hvala vam lijepa.